Zapravo je pjesma rekla sve što sam ja htio reći i u odjave ove pjesme spomenuti. Hrvatsko kulturno-umjetničko društvo Hrvoje Vukčić, Hrvatović iz Velike, pozdravlja nas, dakle, Herceg Bosna. Marko Šibura, predsjednik kulturno-umjetničkog društva, dobro večer, dobrodošli naš našu emisiju. Dobro vas naši i velika vam hvala što ste nam omogućili da učestvujemo u vašoj emisiji. Ja rekao kao najbolji, bosanski bečarac. Pa da. Jesam li pogriješio? A niste pogriješili, evo, to sama pjesma kaže. Hrvoje Vukčić, Hrvati Dečka, kažemo to, ime Bosanskog Vojvode, sve je jasno, odatle ste, iz kojeg ste kraja, objasnite nam kako ste se okupili i odatle vaše ovdje u ovom kutu, u području Poličnog Slavonske Španije. Pa, Hrvoje Vukčić, Hrvatinić je Vojvoda koji je možda tamo 1600. godine vladao dijelom Bosne i Kotorvarškom dolinom i mi smo se odlučili, pošto postoji i danas dio njegovog gore grada i njegove kule, pa smo se odlučili njegovo ime dati tom našem društvu. A mi smo tu, na Požeškoj doklini, ima nas kutije u vetru, u kaptu, veliko se žemljeno, teško nas je malo okupiti, ali eto okupljamo se ovdje, tako da njegujemo te naše običaje iz našeg kraja. Znači, slobodno možemo reći da su članovi kulturno-umjetničkog društva ljudi iz Bosne i Hercegovine koji su i prije drugog svjetskog rata, ali i nakon ovih stradanja Bosne u ovom najnovijem ratu došli i smjestili se, zbrinuli se ovdje, poznavali svoje obitelji i počeli neki novi život u Požeškoj dolini. A baš tako kao što vi velite, prije rata je ovdje bila, ljudi nisu se mogli snaći u Bosni, tamo vami, sveli su se vamo radi kruha, radi bolje zarade, šta ja znam, i tako da mi računamo da ovdje na području Žeštine ima 7 do 8 tisuća Hrvata iz Kotorvaruša. I mi smo nastojali da to malo okupimo i hvala dobrim ljudima koji nam pomažu u tome. Mi ćemo nastaviti naš razgovor nešto kasnije, ali sad ćemo se tu drugu pjesmu. To je na našem rasporedu Hrvatskog kulturno-umjetničkog društva Hrvoje Vukčić Hrvatinić. Mene piše ostale, ako se ne pogriješio, ja sam što izvolite. Ostala je Vrbanja samo u dolini, Hrvati su otišli novoj domovini. Ostala je Vrbanja samo u dolini, Hrvati su novoj domovini. U dolini tvojoj ljepe uspomene, dok ti teče hljeko, nema više mene. U dolini tvojoj ljepe uspomene, srce moje ljubavi,
predloženu pjesmu vašu, recite nam, ovo su dakle odrasli članovi Hrvatskog kulturnog umjetničkog društva Hrvoje Vukčić Krvarinić, gdje su mladi? Da, dobro ste rekli, ovo su stari članovi, mi imamo 50 članova, imamo 20 mlađih, evo večeras oni tu nisu, možda ne bi imali ni prostora, eto i drugi put ja mi da će biti. Gdje je ovako održavate probe vježbe? Ima vas na puno mjesta u Požeško-slavonskoj županiji, ali smo zovite, jer smo barem u dva mjesta, velika je jedna od njih. Da, malo nam je teško skupiti te naše članove, ima nas odaleko je, na primjer, Kutjevo i šta je na Žemljan i nije sve bitno. Pa nam je malo teško tu, ali snalazimo se nekako u Katu i u Velikoj. I hvala ovaj ljudima u Velikoj koji nam omogućuju prostor gore u domu, što nam da možemo se iz naše sloge održavati. Vi ste naravno nastupate i na festivalima i na Kutjevo. Da, da, mi smo prije 3 godine započeli sa svojim radom, ali tako, mi smo zadovoljni, nastupamo u Velikoj, na međunarodnom smo se pokovorili 3. put, u Vinokat, u Kaptoru, išli smo u Bosnu, 3 puta u Usoru, bili smo u Švicarskoj, bili smo 2 puta u Zagrebu, evo ove godine smo bili u Mimovodu, dole na Kraljevskim žičarama na Slavonije, i tako, evo, nadamo se i Kutjevu, evo sad kad ide. Sad dolaze ove manifestacije, da, ja svi odgovaraju, više prilike za orikavicu, jel tako? Više, više. Recite mi nošnje instrumenti, kako smo što je više, ništa vjerojatno se ne spasiti, to neki skupiti i znalazili ste se ovako da ste se radili. To je jako dobro pitanje, jako je bilo teško dođe do tih nošnji, pošto je taj ratni vihor uništio nam sve, ali eto, skupili smo snage i volje sa ljudima ovdje iz Bosne, ima starijih ljudi i starije žena koje su izađivane te nam nošnje i kako smo se snadili sa tim nošnjama. Hvala vam lijepo, bio je to Marko Šipura, predsjednik Hrvatskog kulturnog umjetničkog društva Hrvoje Vukčić Krvarinić iz Velike, koji iz Požeško-slavonske županije, evo ispredam se još jedanput, koji će nam evo još izvesti jednu treću pjesmu, sljedeće pjesme, najljepše je ljubi duši Viko. Najljepše je ljubi tuši Viko, ljubi tuši Viko. Najljepše je ljubi tuši Viko, ljubi tuši Viko. Razgovor mislim poznati pjevače u kraju, kažu svi ga znaju, da je jako lijepo pjevanje,